Dobrodošli u projekt Art School. Ova dramska vježba zove se Maska emocija. U ovoj aktivnosti naučit ćete ponešto o emocijama i kako ih izraziti svojim tijelom, pokretima i zvukom. Emocije su dio našeg života, te imamo različite emocije ovisno o situaciji i trenutku u kojem živimo. Naučit ćete ih bolje prepoznati tako što ćete povezivati situacije koje vam nastavnik bude pokazivao sa situacijama iz vlastitog života. Radit ćemo istovremeno i u grupi i individualno kroz dramatizaciju na osnovi pokreta i zvukova određenih izraza. Nakon ove vježbe razumjet ćete važnost prepoznavanja vlastitih emocija te da postoji nekoliko načina njihova izražavanja i kontroliranja. Shvatit ćete važnost i potrebu da se izrazimo te mnoge pozitivne načine kojima to možemo napraviti. Iako je ova aktivnost individualna, zapravo je cijela grupa ta koja radi na njoj. Na taj način cijenit ćete timski rad i kolektivitet. Osim toga, razvit ćemo vještine poput svjesno korištenja tjelesne inteligencije, kreativne metode, uklanjanja prepreka, vještine slušanja i reakcije, promatranja te izražavanje jezika s emocijama. Čestitam na završetku ove vježbe. Za više vježbi i videozapisa prijavite se na web stranicu Art School.